Evo, dragi brate i draga sestro, posvijesti si jednu stvar, da dragi gospodin naš Isus Krist, dok je hodao on zemljom, nije nikada odbio ni jednoga čovjeka. Kogod ga je zazvao, Isus je došao. Kogod je bio u njegovoj blizini, zatražio njega pomoć, gospodin se odazvao, jer je gospodin onaj koji ljubi, sama ljubav. I možemo čitati u mnogim izvještajima iz Svetog pisma, iz svetopisanskih tekstova, gdje je dragi Isus pomagao ljudima. I to je pomagao ljudima koji još nisu bili njegovi učenici. Pomagao je onima koji još nisu spoznali da je on pravi čovjek i pravi Bog, da je obećani Mesija. Pomagao je i onima koji su vidjeli da se neka čudesa preko njega događaju, da mnoge ozdravlja, da izgoni zle duhe, da pomaže, da tješi. I tražili se od njega i on je dolazio k njima i on je njih pomagao na koji god je bio potreban način. Dakle, iako nisu još znali da je on Mesija ili još nisu vjerovali da je on Mesija, oni su opet od njega tražili pomoć i on se odazvao. A svojim učenicima i nama, koji smo njegovi učenici, obećao je da će biti sa nama do kraja svijeta. Da će biti sa nama uvijek. Ja bih rekao nekako ovako, da mi imamo pravo njega zazivati. Imamo pravo na njega. On nam je stekao to pravo kada je dao svoj život za nas. Kada nas je otkupio svojom svetom predragocenom krvlju. Tada smo postali njegova svojina. Tada smo postali njegovi, njegovo vlasništvo. On nas je kupio. Njegovi smo. I imamo ga pravo upravo po njegovoj svetoj muci, po zaslugama njegovih presvetnih rana, imamo pravo ga zazvati. Evo, ona omogućava to pravo. Mi smo ti njegovi učenici. Pa si to posvijesti. Ako je povaga onima koji još nisu bili njegovi učenici, s krivih motiva su rekli spasi nas rabi, pomozi nam rabi, tu mi je neko bolestan, neko mi umire, neka je nepravda nad mojim domom, nadamnom. Pomozi rabi, zauzmi se za mene. Koliko će tek za nas zauzimati se naš Isus Krist, za nas, svoje učenike, svoje prijatelje. Iako nismo najbolji učenici, opet smo njegovi učenici. Jer nismo izabrali mi njega, nego on je izabrao nas. To je, smatram, za večerašnji susret jako bitno da si posvjestimo. Da bi njegova ljubav, njegova snaga, da bi sila Duha Svetoga mogla djelovati u nama. Jer da bi gospodin mogao činiti u nama i kroz nas, potrebna nam je krepost vjere. Jer gospodin, evo, čini po našoj vjeri. On je tu. On je tu. Isus je među nama. Ali ako ja u to ne vjerujem, neću imati nikakve koristi od ovoga susreta. Biću samo jedan od ljudi koji je ovdje na broju, koji je u ovoj prostoriji. I možda će mi biti vruće, ili ću se znojiti, ili mi nešto neće biti po volji, i tako će proći ovaj susret. A zamisli, tu je Isus. Zamisli kako je to lijepo, kako je to divno za znati. Tu je Isus. Ni više ni manje nego onaj Isus koji je hodao Galilejom, Jeruzalemom. Onaj Isus koji se smiješio ljudima, koji je razgovarao sa ljudima, koji je poučavao ljude, oslobađao ljude, koji je davao utjehu, koji je korio ljubavi, one čiji su srca bila pretvrda, okorjela,
grešna. Ni manje ni više, isti Isus Krist je tu. I on kaže nama, upravo po Svetome pismu, da je nama još veća milost što ga ne vidimo, nego onima koji su ga vidjeli. Znaj da mnogi su ga vidjeli za njegova života i nisu svi pošli za njim. Kako to zvuči, nemoguće, ali to je tako. A on kaže, još blaženi oni koji vjeruju, a ne vide. Još više neka bude njima milosti. Jer oni su se obratili na moju riječ. Oni vjeruju mojoj riječi. Oni vjeruju crkvi. Oni vjeruju mojim apostolima. Blago nam. Zato ti, Isuse dobri, zahvaljujemo unaprijed za sve milosti koje si pripremio za nas. Prvo ti hvala, Gospodine, što si nas privukao sebi. Što to nije naša zasluga. Hvala ti, Gospodine, i što računaš na nas slabe. Što nam sa tim računanjem liječiš slomljena srca. Ti imaš povjerenje u nas, Gospodine, iako smo mi večeras došli, mnogi od nas, a da nemamo povjerenja sami u sebe. A gled, ti imaš povjerenje u nas. Hvala ti, Isuse, na tome. To nas liječi. To nas obnavlja, Gospodine. Hvala ti. Neka si blagoslovljen zbog toga, Gospodine. Hvala ti i slava ti, Isuse. Budi blagoslovljen, Gospodine. Hvala ti za svaku dušu koja je večeras došla. Hvala ti što si svakoj duši večeras koja je došla u srcu rekao snažne, moćne riječi. Volim te. Ljubim te. Žeđam za tobom. I dođi k meni. Hvala ti, Isuse, na tome. Hvala ti što ćeš blagosloviti svaku osobu koja je došla. Što ćeš svaku osobu ozdravljati večeras i već to činiš na duši, duhu i tijelu. Jer tvoja prisutnost upravo to donosi, ozdravljenje. Hvala ti, Isuse. Hvala ti što te vjerom možemo zagrliti. Uhvatit se tvojih presetnih ruku, zavapiti iz srca za tobom i dobiti od tebe odgovor. Isuse, hvala ti. Hvala ti što ovoga časa lomiš sile zla. Pobjeđuješ opet u našim srcima. Kroz nas, u našim obiteljima donosiš pobjedu. Upravo ovoga časa na ovom susretu. Jer dok gledaš nas, ti gledaš, Isuse, sve što je u našim srcima. Sve ti je znano, kao rengen. Sve vidiš. Ne spominješ se naših grijeha. I gledaš, Gospodine, čežnje naših srdaca. Gledaš one molitve koje još ne znamo oblikovati. Koje još ne znamo izreći. Gledaš naše strahove, sumnje. I svemu tome zapovjedaš da bude zdravo. Onome što nama govori protiv tebe govoriš ovoga časa da umukne. Nevjeri, sumnji, kažeš da prekinu. Strahovima zapovjedaš da odlaze od nas. I proglašavaš svoj mir, svoju pobjedu. Hvala ti što se ovoga časa naše obitelji obnavljaju u tvome imenu. Upravo kroz nas. Evo, hvala ti što nam tako daješ na važnosti, onoj pravoj važnosti koja dolazi samo od tebe. Ti zaista ovoga časa nam govoriš, hej, probudi se u moje ime. Ti što spavaš. I znaj da vrijediš u mojim očima. Ti si alat u mojim rukama. Sredstvo moga djelovanja. Hvala ti, Isus. Budi blagoslovljen, Gospodine. Hvala ti što ovoga časa nam govoriš da ne gledamo sada u one koje nosimo u srcu, za koje mislimo da im je prijeko potrebna tvoja pomoć, tvoj dodir. Sad ti nam upravo objasnio i potvrdio i rekao
da ti gledaš njih i poznaš ih i djeluješ kroz nas prema njima. I sada nam govoriš, sada se okrijepite u meni. Gledajte u mene, da nimalo ne pokoleba vaša vjera. Da čvrsti i ustrajni budete, hrabri i odvažni. Hvala ti, Isuse, zbog toga. Hvala ti, Duše Sveti, što si zapuhao ovom prostorijom. Što si zapuhao našim srcima. Što te ne vidimo, ne čujemo. A evo ti djeluješ. I te kako djeluješ. Duše Sveti, silni Bože, hvala ti. I hvala tebi, naš nebeski Tata. Što si nas stvorio. Što si nam darovao svoga Sina Isusa. I što si izlio svoga Svetoga Duha na nas. Oče, hvala ti što ti svime ravnaš u našem životu. Neka si blagoslovljen dobri Tata. Neka si blagoslovljen nježni Oče. Samo milosrđe i dobroto. Hvala ti što si poslao svoga ljubimca, svoga Sina, Isusa, našega Gospodina, pravoga čovjeka i pravoga Boga, koji je jedno sa tobom i sa Duhom Svetim. Hvala ti što si poslao svoju ljepotu, svoga Sina, svoju riječ i dao nam se obznaniti preko njega. Hvala ti što smo preko Isusa vidjeli da si ti samo milosrđe Oče, da nisi strog kako su strogi zemaljski očevi. Da nisi nezainteresiran, da nisi grubijan. Nego da si sama nježnost, sama milost, sama dobrota. Sama ljubav. Hvala ti, Oče, što nam daješ sigurnost da smo ljubljeni. Neka si blagoslovljen, Sveti naš Bože, Sveti naš Oče. I hvala tebi, majku Mario, što si majka 24 sata. Što si majka svakome od nas. Što tvoje majčinsko srce kuca ritmovima ljubavi za svakoga od nas. Dobra majko Mario, molimo te ovoga časa da čuješ naše molitve, zaogrneš nas svojim plaštem ljubavi, da moliš sa nama, Isusovim učenicima i tvojim učenicima, majko. Moli sa nama kako si molila sa apostolima, kada se Duh Sveti spustio na gornju sobu. Moli, majko, sa nama, zagovaraj za nas i neka se u nama i po tvome zagovoru vrši Božja volja za svaki dan našega života i večeras za ovaj susret. Majko, molim te, posebice za one koji su odbačeni, koji su majke napustile, koje su očevi napustili, gdje ima rastava ovoga časa, majko, nadoknadi sve ono što ljudska ljubav nije bila sposobna dati. Majko, tvoja ljubav neka djeluje. Hvala ti, Mario. I molimo sve vas i zahvaljujemo svima vama, naši anđeli čuvari, Sveta Vojsko, Sveti Padre Pio, Sveta Faustino, Sveta Rito, Sveti Josipe i svi sveti Božji, zahvaljujem vam za vašu molitvu. Molimo vas, molite sa nama. I Gospodine, predajmo ti ovaj susret po zagovoru Mame Marije i sjedinjamo ga sa svim svetim misama koji se slave ovoga časa diljem svijeta. Neka vam molitva bude po zaslugama tvoje svete muke na korist svemu puku kršćanskome i svemu svijetu, a nama na spasenje i posvećenje. Hvala ti, Gospodine. Krvi Gospodina našega Isusa Krista, predragocjena krvi, operi nas, zaštiti nas, spasi nas, oslobodi nas,
Molim te, Gospodine, neka tvoja sveta predragocjena krv ovoga časa zaštiti svaku osobu u ovoj prostoriji od svake zle sile. I ovaj duhovan prostor neka bude zaštićen, zapečaćen svetom krlju Gospodina našega Isusa Krista. Hvala ti, Gospodine. Neka si blagoslovi. Evo, ljubljeni, ući ćemo u slavlje sa kojom pjesmom ćemo slaviti našega Gospodina koji je živ, snažan i moćan. Kada bude završilo slavlje, ovaj prvi dio, moći će ljudi koji žele posvjedočiti, koji su ovoga časa čuli glas u svome srcu, da posvjedoče za Isusa Krista, moći će to učiniti. Od prošle molitve ili pretprošle molitve, ono što je Gospodin činio, evo, njemu na slavu moćeš posvjedočiti. Kada bude završila pjesma, kada bude završio ovaj dio slavlja našeg Gospodina. Evo, znaj, moji prijatelju, da je Isus Krist među nama, hoda ovom prostorijom, uzdignutom rukom, blagoslija svakoga od nas i proglašava svoju pobjedu. Hvala ti, Isus. Hvala ti, slava ti, Gospodine. Neka si blagoslovljen. Evo, vrlo kratko ćemo jedan odlomak iz Evanđelja pročitati, baš je za nevjerojatno, Gospodin vodi i uvijek se tome čudimo i nikad se nećemo prestati čuditi i uvijek će nas on iznenađivati i voditi. I to je fenomenalno. To je ono zbog čega dolazimo na susrete sa njim. Baš sam jedan tekst nekako doma pripremio, to jest nešto sam čitao, jedno duhovno štivo i rekao, tak, došlo je, to je to. Par riječi samo progovoriti o ovoj temi. A ta tema upravo je ovo što je brat Hrvoje govorio. Radi se o vjeri. Pa pročitat ćemo iz Lukina Evanđelja, 9. poglavlje, 37. redak, pa nadalje. Sutradan, dok su silazili sa gore, iziđe Isusu u susret veliko mnoštvo naroda. I neki čovjek iz naroda poviče: Učitelju, molim te, pogledaj mi sina, jedinac mi je. Uhvati ga zli duh, a on svijesta počne kričati. Nateže ga tamo amo, tako da on pjeni. Jedva se udalji od njega nakon što ga svega izmrcvari. Molio sam tvoje učenike da ga istiraju, ali nisu mogli. O nevjerni i pokvareni naraštaju, odvrati Isus. Dokle će još morati ostati kod vas? Dokle li vas podnositi? Dovedi ovamo svoga sina. Dok se opsjednuti primicao, zli duh ga baci na zemlju i počne grčiti. Isus zaprijeti zlom duhu. Zatim ozdravi dječaka i predade ga njegovu ocu. Svi ostanu zaprepašteni pred veličanstvenošću Božijom. Evo, dragi prijatelji, ovaj tekst koji smo pročitali, on se nadovezuje na odlomak iznad, odlomci iznad, reci iznad zapravo, i to je nastavak one radnje kada je Isus otišao na goru i preobrazio se pred Petrom, Ivanom i Jakovom, i tamo su bili Mojsije i Ilija. Dakle, nakon toga događaja, onda se događa ovaj događaj koji smo pročitali. Zato tekst kaže, koji sam pročitao, sutradan, dok su silazili sa gore. Dakle, fenomenalan tekst koji pokazuje našu vjeru i našu nevjeru. Evo, imamo situaciju u svome životu, apsolutno svi, baš kako je Hrvoje rekao, kada vjerujemo i kada ne vjerujemo. Ima situacija na molitvenoj zajednici kada vjerujemo da, ako kažemo brdu premjesti se na ovo mjesto, da će brdo to učiniti. Znači, imamo ogromnu vjeru, uvjereni smo da Gospodin će učiniti sve što od njega zaištemo.
Uvjereni smo da će Gospodin svakoga ozdraviti, obratiti, da ovaj grad može biti skroz novi, da duše ovoga grada mogu totalno doživjeti obraćenje, to vjerujemo. Izađemo sa molitvenog susreta, odemo u naše svakodnevne obaveze, događa se nešto drugo. Pazite, imate situaciju, dakle, da Isus izabere apostole, oni su apostoli, službeno, njegovi su učenici, dakle, vjeruju dok je Isus sa njima. Isus ode na brdo, tamo je sa tri svoja učenika, vrati se, ostatak učenika ne vjeruje ništa. Znači, Isus im je dao vlast, sjetite se, dao im je vlast da u njegovo ime tjeraju zloduhe, ozdravljaju bolesne, liječe nemoćne. On im je dao vlast, znači to nije upitno. On odlazi na brdo, nije više u njihovoj blizini, oni nisu u njegove prisutnosti, gube vjeru. I kaže čovjek, jadan, traže je pomoć od kršćana, traže je pomoć od učenika i kaže, ovi su tvoji nemoćni. Ovi su tvoji nemoćni. Šta da radim? I Gospodin kaže ove riječi koje zvuče jako grubo, ali one nas upravo potiču na više razmišljanje, na obraćenje našega srca. I što se događa? Isus dolazi i čini ono za što je poslan da čini, pobjeđuje đavla, tjera ga iz ovoga čovjeka, iz ovoga dječaka i dječak pozdravlja, preda ga njegovu ocu. Evo, možemo vidjeti u našim životima kakva je situacija kod nas. Dakle, zašto mi imamo nevjeru u našem srcu puno puta? Zašto se događa ovo što je Hrvoje posvjedočio? Zašto se to događa svakome od nas? Jedan od razloga koje ja vidim jest taj da u našem srcu Isus ne živi non stop. Po meni osobno, samo moje mišljenje, to je jedan od razloga zašto se događa nevjera. Jer kada smo mi ovdje okupljeni u njegovo ime, razmišljamo o njemu, zovemo Isusa, molimo, trsimo se, želimo njega, u zajedništvu smo, imamo vjeru. Jer u ovome času Isus je u našim srcima. A ako nije skroz, onda je puno, puno više nego inače. Isus je u našim srcima. Sada kada ja dođem u svoju svakodnevicu, ja na posao, doma, poslije posla kod kuće, ti na svome fakultetu i na poslu, također obitelji, slobodnom vremenu, ako u moje srce ulazi ono što nije dostojno Isusa, gubim vjeru. Gubim vjeru. Jer vidite, nije samo dovoljno da gledamo u Isusa, kako su to radili ljudi pored njega, njegovi učenici. Nego moramo živjeti njegovu riječ. Njegova riječ je, kaže Isus, moje riječi su duh i život. Život. Život od duha svetoga. Život, božanski život u nama automatski ima vjeru u sebi, donosi vjeru, povjerenje. Nema čovjeka koji živi život u Bogu, a da nema vjeru. To je nemoguće, bez vjere ne možeš živjeti. Kako ćeš vjerovati u Boga ako nemaš vjeru, ako nemaš taj dar vjere, ako nemaš povjerenje, kako? Dakle, Bog nam je dao tu krepost svima nama kršćanima i kaže sad ju vi nadoziđujte, nadograđujte ju, neka ona raste u vama. Imamo jedan divan tekst u Evanđelju kako je majka Marija, kaže, prebirala sve događaje u svom djetinjstvu i njeno srce se sve više i više punilo sa vjerom. Sve više se mogla predavati Gospodinu. Evo, to je ono što večeras, Gospodin, želim u ovome srcu i tvome srcu progovoriti. Da li je tvome srcu ušla stvarnost neke osobe? Da li u tvoje srce ušla zaljubljenost, ovisnost o nekoj osobi? Recimo, ja sam se uhvatio kako puno puta budim se i liježem sa mislima o mome sinu. I na poslu razmišljam o njemu radostan, ne mogu dočekati da dođem kući. I uhvatio sam se da tako se radujem svome sinu kako se dugo nisam radovao Isusu.
Uhvatim se kako se radujem svojoj obitelji, svome miru, kućnome, kako se dugo, dugo nisam radovao Isusu. Uhvatim se kako pomislim o Isusu, nema uopće osmijeha u mome srcu, nego razum kaže da, da, znam, to je moj Bog, pravi čovjek, pravi Bog. Sve moje u životu. No, razum to kaže, a srce ne može nekako pratiti, negdje zaštekalo. A uhvatim se kako se sjetim svoga sina, pogledam sliku na mobitelu i osmijeh od uha do uha, pa suza radosnica, pa ljubim, pa ne mogu dočekati da ga vidim. I pomalo, ne kaže gospodin, joj, ne smiješ ljubiti, Bog nas potiče, da pače, ljubi svoje dijete, svoga bližnjega, svim svojim srcem. Ali, ljubi tako prvo mene. Pa sam da uhvatim da gledam previše interneta, da imam neku potrebu pročitati što se dogodi u zemlji i često puta oči mi nabasaju na crnilo, na crnu kroniku. Pa puno nevjera uđe moje srce. Pa onda pročitam što se događa u svijetu sporta. Pa mi đavo šapne na uho, a da u tome času možda nisam i svjestan da je to zlo nadahnuće. Pa pročitaj malo komentare šta kažu ljudi u utakmici. A šta možeš vidjeti tamo nego psovku, lošu riječ, nevjeru, gadost, duh ovoga svijeta. I sve to ulazi pomalo u moje srce, ali ja i dalje nekako mislim da o Bogu sve znam i da sam ga dostigao, da sam ga dohvatio. I onda sebi nekako kažem, ali ja sam čovjek sve te mise, molitve, čitanja duhovnog štiva, riječ Božja, redovno se ispovjedam, pa ne može to mene tako sada, neće to mene vratiti u svijet. Normalno da malo pročitaš što se događa u svijetu, samo jasno ne čitaš ono što je grijeh, ne gledaš prosto, ne čitaš prosto. I tu malo po malo vidim kako me prevari zlo, kako moje srce, i to evo probaj nekako ako možeš zapamtiti, radi se stvari srca. U srce ulazi tupilo, ulazi tupost, ulazi glupost i srce ne može pratiti Božja nadahnuća. Srce ne može, kao da uho srca, duhovno uho, duhovne uši, ne mogu čuti mili glas gospodinov jer bruji u meni sve što sam pojeo, da tako kažem, čitajući, slušajući, gledajući. I kada dođem među svoju zajednicu, kada uđem u molitvu, tada vidim kako odma je druga priča. Pa još, ako se moje srce svaki dan zatrpava s tim ludostima, nebitnim stvarima, izbjegavam redovitu molitvu, odgađam ju, pa odgodim ju za navečer, pa navečer sam jako umoran, pa za sutra. I tu sve više i više padaš. Sve više. Da nema Isusa, ja vjerujem da bi se moja kola tako zakotrljala da bi otišao negdje u provaliju. Onda gospodin opet u svojoj ljubavi kao dobri tata kaže, sine, stani, nemoj. Pročitaj nešto o meni. Dođi k meni u molitvu. Evo, to je po meni, to su razlozi zašto ta nevjera. Jer evo, s tim ću završiti. Možemo razmišljati na ovaj način, čisto lako, neka evo, tako meni ovaj biblijski tekst odjekuje. Dakle, ode naš gospodin na brdo, učenici nisu njegove prisutnosti i između sebe počne nešto klafrati, počne nešto mudrovati, možda nešto i duhovno mudruju, dođe neki čovjek, dođe neki problem, oni ne znaju šta će, ne znaju kako će, sumnja, nevjera, strah, možda se malo poričkaju, posvađaju, a đavo samo vrti to kolo i na jednom, evo ti nevjere. To ono što im je Bog rekao, dao im vlast, to smijete, to morate činiti. Oni sad na jednom, pa mi to ne možemo, kao što je sad, ne pali više. Evo, Bog nas poziva, duboko vjerujem, na dnevno predanje. I to vjerujem onako da podijelimo dan predanje ujutro, u podne, navečer. Da u svako doba dana budemo barem malo sa Kristom i zazivamo njegovo ime. Dok radimo, dok mislimo, dok se šalimo, dok se odmaramo,
dokle god činimo, što god da činimo u danu. Evo, to je ono što Gospodin večeras želi tebi staviti u srce. On ti duboko vjerujem govori, čuj, moja volja nije da ti ne vjeruješ, moja volja je da vjeruješ. Moja volja je da budemo non stop u odnosu nas dvoje. Evo, da li ti to želiš? Probaj vidjeti kroz ovu korizmu što ti to oduzima Isusa. Što ti to oduzima Isusa? I probaj se s tim boriti. Zazovi Isusa u tu borbu. Nemoj sam, gotov si ako ideš sam. Taman da kažeš neću gledati Facebook dva dana, ako nisi zazvao Isusa, gotov si. Ne možeš. Zazovi Isusa. Možda se nešto najbanalnije čini tvojome životu, zazovi ga i to je to. Zazovi ga u tu situaciju i sa njim lagano pobjeđuj. Evo, to je ono što vjerujem da Gospodin želi od nas, za ovaj susan, za večeras. Pleš ću malo pjevati Gospodinu. Pjevat ćemo Gospodinu, onda ćemo malo moliti. Molit ćemo na, evo, karizmatski način, pa ako kažemo. Molit ćemo nanovo za taj dar vjere. Tjerat ćemo Isusovo ime, nevjeru iz našega srca. Nevjeru iz našega života. Sumnju i strah. Evo da dobiješ potvrdu kako je Gospodin dobar i silan, kako ludo voli tvoje srce. Evo želim ti reći da on uslišava tvoju molitvu upravo večeras za djecu za koju si molila, koju si prikazala Gospodinu. Evo dok si ti to izgovarala, čak nisi izgovarala do kraja, Gospodin već blagoslivlja. Jer pozna tvoju misao. I on ti daje svetu misao, sve te misli, sve te nadahnuće, sve ti poticaj. Moli, blagoslivlje, ljubi i pričaj o meni, ne boj se. Evo, neka ti vjera naraste. Neka ti vjera naraste. Evo, Isus se spustio sa brda nazad k nama. Spustio se sa brda. Otišao je na brdo našeme životu, ali ne svojom voljom, nego mi smo mu rekli, mi smo ga istisnuli iz srca. Evo on se vraća ovoga časa u tvoje srce. Vraća se kao pobjednik, kaže, daj mi svoje srce. Daj mi svoje srce. A ja ću ti dati svoga svetoga duha. Daj mi svoje srce. Evo Gospodin nas uči da ne budemo kao izraelski narod. Kada je Mojsije bio sa nama, sa njima vjerovali su. Kada je Mojsije otišao na brdo govoriti sa Gospodinom, narod si izgradio zlatno tele. Zamisli. Gledali Božja djela preko Mojsija. Čuda, neviđena čuda. Mojsije ode, narod ne vjeruje. Evo Isus nas uči, nemojte biti kao moj narod tvrde šije. Nego vi vjerujte. Ovoga časa sjeti se svih svjedočanstava u svome životu. Sjeti se što ti Isus govorio sve. Sjeti se svake riječi spoznaje. Sjeti se. Izbori se za sebe. Isus je vidio tvoj umor od nevjere, tvoju mlakost. Isus je ovog časa došao rastoriti to. Jer nije to njegova volja za tebe. Isus kaže, vapi za mojim svetim duhom. Sjećaj se i kad se sjetiš onda reci, dođi duše sveti. Dođi duša sveti u moje srce. Dođi duša sveti u moju životnu stvarnost. Dođi duša sveti. Na temelju sjećanja tvoga osobnoga, što ti nitko ne može uzeti, što Isus učinio u tome životu, zazovi nanovo duha svetoga. Isus nas uči, zovite moga duha. Zazivajte Boga. Zazivajte Boga. Mi možemo biti baš kao apostoli, njegovi učenici, ali bez sile duha svetoga. Vidite kako je Duh Sveti kad je sišao na učenika, oni su postali nova bića. Onda su samo bili, da kažem, kao apostoli. Bez sile. A onda kad je Duh Sveti došao, počeli su živjeti u Bogu 24 sata na dan. Evo i mi smo bez Duha Svetoga. Evo ja sam bez Duha Svetoga. Zato kaže ti duše sveti, daj mi novo krštenje u duhu. Zazivam te u korizmeno sveto vrijeme, dođi u moje srce, ovoga časa, ne sutra, duše sveti. Sada imam život duše.
sada dođi u moje srce. Raspali u meni sve milosne darove. Dođi, Duša Sveti, sa darom vjere, sa darom povjerenja, sa darom ljubavi. Dođi, Duša Sveti, trebamo te. Dođi svako srce koje je ovdje, Duša Sveti. Dođi ova mlada srca sa darom čistoće. Dođi, Duša Sveti, sa darom jasnoga poziva za svećenički život. Dođi, Duše Sveti, dođi sa darom radosti, dođi sa darom suza da se isplače bol u duši. Dođi, Duše Sveti, slomi svaku predrasudu. Dođi, Duše Sveti, ona časa naša tijela, zahvati našu dušu i duh, sjećanje i emociju, memoriju. Dođi, Duše Sveti, dođi silni Bože, protresi nas za novi život u tebi. Dođi, Duše Sveti, spusti se na Pater Areka, spusti se na mlade pred koje govori, pred koje si ga poslao, na ovaj pastoral mladih, na ovaj grad, na obnovu Duhu Svetome, na sve voditelja zajednice, svećenike. Dođi, Duše Sveti, na trudnice, na nerođenu djecu. Dođi, Duše Sveti, na rođene bebe. Dođi, Duše Sveti, na rastrgane obitelji. Dođi, Duše Sveti, na odbjeglu djecu iz obitelji, domova, vrati ih sebi, Duše Sveti. Dođi, silni Bože, sa darom vjere za evangelizaciju. Dođi, Duše Sveti, sa ustrajnosti u vjeri, u životu posvećenome, sa darom molitve, istinske molitve. Dođi, Duše Sveti, sa osobnim odnosom za tobom. Nemoj taj poseban odnos, živi odnos, neumjetan. Dođi, Duše Sveti, dođi, Gospodine, u Isusovo ime. Dođi, Duše Sveti, sa darom shvatanja. Dođi, Duše Sveti, sa darom tumačenja riječi. Dođi, Duše Sveti, sa darom propovjedanja, sa darom tumačenja, sa darom molitve o jezicima. Dođi, Duše Sveti, dođi, Duše Sveti, dođi po zagovoru Mame Marije. Dođi, Duše Sveti, sa darom sakramenta ženitbe. Dođi, Duše Sveti, neka budu oženjene i udane ove duše koje je vapio sa tim vidom svetosti. Dođi, Duše Sveti, dođi, Duše koji predilaš u sakramentima naše svete crkve. Dođi, Duše Sveti, dođi sa ljubavlju prema Euharistiji. Dođi, Duše Sveti, sa ljubavlju prema čitanju riječi Božje. Daj nam zaljubljenost, daj nam ludilo za riječ Božju. Dođi, Duše Sveti, sa darom za ispovjedanje, da imamo ljubav prema sakramentu ispovjedi, vjeru da opraštaš grijehe. Dođi, Duše Sveti. Dođi, trebamo te, Gospodine. Da, Gospodine, hvala ti. Hvala što si bio među nama, što si nas ojačao, osnažio. Hvala ti, Gospodine, što ti nije bilo problem sići sa brda naše nevjere na koje smo te poslali, iako smo te zgurali iz našeg života, našeg srca. Kada smo te zazvali, ti si došao. Hvala ti, moj Gospodine. Nekad ovoga susreta život naš bude drugačiji. Vjerujem da hoće. Vjerujem da je bilo novo obraćenje, Gospodine. Hvala ti, Isus. Ovoga časa ti dajemo svoja srca. Želimo ići za tebe. Bez kompromisa. I bez svoje računice. Želimo gledati, Gospodine, kako da ti budeš na probitku. Kako da ti zaradiš preko nas. Kako da umnožimo one novce, ona blaga koje si nam dao, kako kaže se to pismo. Hvala ti, Isuse. Hvala ti za svaku dušu koja je bila večeras, za moju braću i moje sestre. Hvala ti za ljubav, Gospodine, koju stavljaš u moje srce, za svakoga od njih. Hvala ti za nove duše koje već po imenu pozivaš da dođu u naše zajedništvo. Hvala ti na njima, Gospodine, za ljubav što nam daješ prema njima. Hvala ti, Gospodine, što nam daješ nove brakove u zajednici. Hvala ti na tome, Gospodine, pripremaš nam iznenađenje po tom području. Hvala ti, Isus. Hvala ti što nam daješ nove svete obitelji, kako i priliči imenu naše zajednice.
Hvala ti, Gospodine. Molimo te, ostani sa nama, ostani našim srcima. Pođi sa nama doma, Gospodine. Ovo planiranje ovih noćnih sati za večeras, pođi sa nama. Pođi sa nama u noć, u spavanje, u odmaranje, u sutrašnji dan. Nova priča, Gospodine. Hvala ti na njoj. Evo, činim sve novo. Hvala ti, Isus.